Ispunite svoj život magijom. Bez obzira na to tko ste, bez obzira na to gdje se nalazite, bez obzira na vaše sadašnje okolnosti, magija zahvalnosti promijenit će vam cijeli život. Primam tisuće pisama ljudi koji su živjeli u nezamislivo teškim uvjetima, ali su u potpunosti promijenili svoj život izražavajući zahvalnost. Vidjela sam kako se spašavaju brakovi i kako se preobražavaju propali odnosi. Vidjela sam kako potpuno siromašni ljudi postaju bogati i kako depresivni ljudi počinju živjeti radosnim i ispunjenim životom. Zahvalnost na čaroban način može ispuniti vaše odnose radošću i smislom, bez obzira na to u kakvom su sada stanju. Zahvalnost vam čudesno može ispuniti život bogatstvom tako da imate dovoljno novca za sve ono što želite raditi. Zahvalnost će vam poboljšati zdravlje i donijeti radost, onkraj svega onoga što ste do tada osjetili. Zahvalnost će čarobno poboljšati vašu karijeru, povećati vam uspjeh i osigurati vam posao i snova i upravo ono što želite raditi. Zapravo što god želite biti, raditi ili imati, zahvalnost je put kojim to možete dobiti. Magijska moć zahvalnosti pretvorit će vam život u bajku. Dok izražavate zahvalnost, shvatit ćete zašto su neke stvari u vašem životu možda krenule nizbrdo, a zašto vam neke druge potpuno nedostaju. Kako sve više počinjete upijati zahvalnost, svakog ćete se jutra buditi uzbuđeni što ste živi. Otkrit ćete da ste potpuno zaljubljeni u život. Sve će vam se činiti laganim i jednostavnim. Osjećat ćete se laki kao pero i sretniji nego što ste ikada bili. Iako ćete se možda suočavati s problemima, znat ćete kako ih možete riješiti i nešto ćete naučiti od njih. Svaki će vam dan biti čaroban, svaki će vam dan biti čarobniji nego što je bio dok ste bili dijete. Je li vaš život čaroban? Bez ikakva razmišljanja možete reći koliko ste uistinu izražavali zahvalnost u svom životu. Samo pogledajte najvažnije dijelove svog života. Novac, zdravlje, sreća, karijera, dom i odnosi. Oni dijelovi života koji su prekrasni, ispunjeni obiljem, upravo su oni u kojima izražavate zahvalnost, te kao posljedicu toga doživljavate magiju. Svako područje u kojem nema obilja i ljepote, takvo je zbog nedostatka zahvalnosti. Vrlo jednostavno, kad niste zahvalni, ne možete zauzvrat primati više. Zaustavili ste djelovanje magije u svom životu. Kad niste zahvalni, zaustavljate protok radosti, novca, zdravlja, sretnih odnosa i napredovanja na poslu ili u karijeri. Da biste primili, morate davati. To je zakon. Zahvalnost je davanje zahvale, a ako toga nema, odvojili ste se od magije i od primanja svega onog što u životu želite. Poanta nezahvalnosti jest u tome da kad nismo zahvalni, tada uzimamo. Stvari u svom životu uzimamo zdravo za gotovo. Kad to činimo, nenamjerno uzimamo od drugih. Zakon privlačnosti kaže da se sličnosti privlače. Stoga, ako nešto uzimamo zdravo za gotovo, od nas će se nešto uzeti. Zapamtite, jer tko ima zahvalnost, dat će mu se još, te će obilovati. A tko nema zahvalnost, oduzet će mu se i ono što ima. Sigurno je da ste u različitim trenucima svog života bili zahvalni, ali da biste doživjeli magiju i potaknuli radikalnu promjenu svojih trenutačnih okolnosti, morate izražavati zahvalnost tako da vam zahvalnost postane način života. Čarobna formula. Znanje je blago, ali primjena znanja je ključ. Učenjak i državnik Mukadima. Drevni mitovi i legende kažu da najprije moramo reći čarobne riječi da bismo mogli stvarati magiju. Na isti način djeluje i stvaranje magije pomoću zahvalnosti. Najprije morate reći čarobne riječi hvala ti. Ne mogu vam dovoljno naglasiti koliko su riječi hvala ti važne za vaš život. Da biste živjeli u zahvalnosti, da biste doživjeli magiju u svom životu, hvala ti moraju postati riječi koje promišljeno izgovarate i osjećate dublje nego bilo koje druge riječi. One moraju postati vaš identitet. Hvala ti jest most koji vas od ovog trenutka u kojem se sad nalazite vodi u život vaših snova. Čarobna formula. Pod 1. Svjesno razmišljajte i izgovarajte čarobne riječi hvala ti. 2. Što svjesnije razmišljate i izgovarate čarobne riječi hvala ti, to je dublja zahvalnost koju osjećate. 3.
Što je dublja zahvalnost o kojoj razmišljate i koju osjećate, to ćete primati veće obilje. Zahvalnost je osjećaj, stoga je konačni cilj u izražavanju zahvalnosti da svjesno osjećate što više zahvalnosti. Jer upravo snaga vaših osjećaja ubrzava odvijanje magije u vašem životu. Newtonov zakon govori o uzajamnosti, što dajete, to i primate. Odnosno, ako povećate svoj osjećaj zahvalnosti, rezultati u vašem životu će se povećati kako bi bili jednaki vašim osjećajima. Što je osjećaj iskreniji, što ste iskrenije zahvalni, to će vam se život brže mijenjati. Kad otkrijete koliko je malo rada potrebno, koliko je lako uzeti zahvalnost u svakodnevni život, te kad se sami uvjerite u čarobne rezultate, nikad se više nećete poželjeti vratiti životu u kojem ste živjeli prije. Ako samo povremeno izražavate zahvalnost, život će vam se malo promijeniti. Ako zahvalnost često izražavate svakoga dana, život će vam se dramatično promijeniti, tako da to jedva možete i zamisliti.